dobra vam večer u Otvorenom. Je li se pogodovalo ulagaču u vjetroelektranu Krš-Pađene na uštrb državnih interesa? Tko je pogodovao? Članovi bivših i sadašnje vlade međusobno se optužuju. Premijer Plenković poručuje, ne vidim ništa sporno u odlukama ministra Ćorića. Predsjednik Milanović kaže, kako je laž, tvrdnja da je proces kontaminiran u vrijeme njegove vlade i tadašnjeg ministra Vrdoljaka. Kakve prijetnje je primio Radimir Čačić? Donositelji odluka oko vjetroelektrane Krš-Pađene gosti su večerašnje emisije. Tomislav Ćorić, ministar zaštite okoliša i energetike. U Osijeku Ivan Vrdoljak, ministar gospodarstva u vladi Zorana Milanovića. Lijep pozdrav vama i gledateljima iz Osijeka. Radimir Čačić, prvi potpredsjednik vlade i ministar gospodarstva također u vladi Zorana Milanovića. Dobro večer. I Slaven Dobrović, ministar zaštite okoliša i energetike u vladama Tihomira Oreškovića i Andreja Plenkovića. Dobro večer. A korupcijsku aferu o mogućem višegodišnjem pogodovanju ulagačima u Krš-Pađene zavrtjelo uhićenje sad već razriješene državne tajnice Josipe Rimac i drugih osumnjičenika. Priča o vjetroelektrani počinje prije 10 godina. Prilog je pripremio Boris Kanazir. Bivša državna tajnica Josipa Rimac prvo osumnjičena je u aferi vjetroelektrane. USKOK joj na teret stavlja da je koristila svoj položaj da bi ishodovala dozvole za investitore u vjetroelektranu Krš-Pađene. Za uzvrat je trebala dobiti proviziju od 45.000 eura. Među 13 osumnjičenih su i pomoćnica ministra gospodarstva Ana Mandac te predsjednik uprave Hrvatskih šuma Krunoslav Jakupčić. I policija i DORH i svi ostali trebaju raditi bez obzira na trenutak, bez obzira na to o kome se radi i bez obzira na stranačku pripadnost. Mi se borimo protiv korupcije i ovaj primjer neovisnog rada tijela je još jedan dokaz tome. A priča o vjetroelektranama u Hrvatskoj počinje prije više od desetljeća u vladi Ive Sanadera. HEP 2008. osniva tvrtku Kćer HEP obnovljivi izvori energije, koja sklapa sporazum o suradnji s tvrtkom CEMP, koja će graditi među ostalim i vjetropark Krš-Pađene. HEP OIE pomaže austrijskim ulagačima u dobivanju raznih dozvola i ulaže u istraživanja na lokaciji budućeg vjetroparka. Austrijanci izlaze iz projekta i 2012. ga prodaju tvrtki Lager Bašić iz Posušja, čija je ponuda bila dvostruko izdašnija od HEP-ove. U tom trenutku kad izlaze Austrijanci, izlazi i HEP. I na scenu stupa tvrtka Lager Bašić, koja je očito raspolagala nekim insajderskim informacijama. Da HEP napušta projekt kojem je osigurao prethodnu energetsku suglasnost, dakle ključni dokument, u koji je uložio više miliona kuna samo na istraživanja, to je već bilo neobično. Tvrtka CEMP u međuvremenu je u posljednjim satima 2013. uspjela sklopiti posao da državi struju prodaje po višoj cijeni tijekom 14 godina, samo dan prije nego je ta cijena značajno umanjena. Među prvima na nepravilnosti ukazuje bivša ministrica i saborska zastupnica Mirela Holy. U to vrijeme se dosta u stručnim krugovima govorilo o pojedinim tvrtkama koje su bile u bliskoj vezi sa rodbinom, tako da kažem, bliskom rodbinom premijera tada. Posljednjih dana raspetljava se klupko koje povezuje najmanje tri vlade. Ono što ja problematiziram je vrh te piramide. Tko je to sve skupa omogućio i zašto do danas nije sankcionirano, a znam da je iz ministarstva i službeno upozoravano da se preskaču faze i stepenice, da se forsira nešto što nije potpuno čisto. I znam da već pred nekoliko godina su uzeta svjedočenja cijelog niza ljudi o tome, a do danas se nije dogodilo ništa. Ministar gospodarstva u vrijeme potpisivanja spornih dokumenata bio je Ivan Vrdoljak. Čačićevu izjavu komentirao je na društvenim mrežama. Baš čudno da Čačić ne spomene u izjavama da je upravo mojom odlukom o vjetroelektranama državi i građanima ušteđeno 7 milijardi kuna, dok je on istodobno obranio kvote kojima bi se taj iznos doslovno bacio u vjetar. Probleme je uočio i ministar zaštite okoliša i energetike u vladi HDZ-a i Mosta Slaven Dobrović, te zatražio novu procjenu utjecaja vjetroelektrane na okoliš. U fotelji ga je zamijenio Tomislav Ćorić i među prvim potezima donio zaključak da tvrtka CEMP ipak ne mora dostavljati novi dokument. Treba pitati gospodina Ćorića, ministra, šta je njemu stvorilo podlogu za odluku koju je on, što je neobično, potpisao, ne stručne službe, nego on, dakle to je bila politička odluka. Nakon višekratnih konzultacija sa državnim institucijama koje brane i čuvaju interes Republike Hrvatske,
Ovo rješenje je u konačnici na dvije sudske instance dobilo svoju pozitivnu potvrdu i ovo rješenje ni na koji način nije moglo predstavljati u tom trenutku pogodovanje bilo kome. A na prozivke da je projekt izgradnje vjetroelektrane kontaminiran za vrijeme vlade kojoj je bio na čelu, odgovara današnji predsjednik države. To nije istina. Dakle, na kraju mandata moje vlade je ministar Vrdoljak. Ministar Vrdoljak donio nekakvu odluku, to je ingerencija ministra. Nakon toga na vlast dolazi ona privremena vlada, kratkotrajna, i onda dolazi ova vlada koja je imala 4,5 godine vremena da to sve sreže u korijenu ako to nije valjalo. A da u projektu izgradnje vjetroelektrana puno toga ne valja, uvjeren je istraživački novinar Gordan Malić, koji te očito mutne poslove istražuje već 10 godina. Bilo je očito da je projekt osmišljen da bi jednog dana bio privatni. Da bi se jednog dana investitor zapravo zatekao u prilici da bude de facto jedan monopolist ili oligopolist u ovome poslu sa vjetroelektranama. Konačan rasplet afere Josipa Rimac i još 4 osumnjičenika čekaju u Remetincu, a vlasnik i direktor tvrtke CEMP Milenko Bašić i Dragan Stipić nisu dostupni hrvatskim vlastima. Vaše mišljenje o ovom slučaju, dragi gledatelji, možete iskazati na Facebook stranici Otvorenog, a komentirajte, dio komentara objavljujemo nešto kasnije u emisiji. Gospodine Ćoriću, evo pri kraju mandata ove vlade, niz istaknutih članova i uprave i vaše stranke su uhićeni, privedeni, jedna prilično, rekla bih, ipak neugodna situacija. Na različitim razinama, svašta se toga njima stavlja na teret, jer kako je moguće da ništa od toga niste zamijetili da se događa? Pa dakle, ukoliko me pitate, ja vam konkretno mogu govoriti o resoru Ministarstva zaštite okoliša i energetike. Držim da je naša pozicija po ovom slučaju od trenutka kad sam ja preuzeo ministarstvo ispravna. Nadam se da ćete mi dopustiti da večeras da elaboriram o čemu se konkretno radi. Slušajući vaš uvodni prilog i gospodina Malića, on drži da je zapravo u samom startu taj model osmišljen na jedan način koji nije bio najispravniji, međutim o samom modelu, zapravo o sustavu poticaja, u konačnici o odlukama koje su donesene i temeljem kojih je ovaj projekt zaživio, više će moći govoriti gospodin Čačić, odnosno gospodin Vrdoljak. Naime, te odluke su donesene u vrijeme vlade gospodina Milanovića. Ukoliko mi dopustite 2 minute, ja bih samo kratko elaborirao tijek događaja od trenutka kada se ova situacija problematizirala. Doći ćemo do vašeg rješenja koje ste vi odbacili. Doći ćemo do toga, idemo do gospodina Vrdoljaka samo u Osijek. Gospodine Vrdoljak, ono što se spočitava vama osobno, to su ti ugovori koji su potpisani 31. prosinca 2013. godine umjesto 1. siječnja 2014. godine. Je li time oštećen hrvatski proračun za 1 milijardu kuna? Ne, s time smo uštedjeli hrvatskim građanima 7 milijardi kuna. I poslušajte sjednice vlade iz 2013. godine i 2012. godine. 2012. godine 31.10. je tarifni sustav donesen gdje je povećana cijena za vjetroelektrane, produžen ugovor sa 12 na 14 godina, a onda mojim dolaskom 2013. godine sukladno zakonima smo 31.10. donijeli tarifni sustav gdje smo vjetroelektrane od planiranih od prije godinu dana 1200 megavata prebacili na referentne cijene i tržišne vrijednosti. Naravno da taj tarifni sustav stupa na snagu 1.1. I svako ko u međuvremenu dostavi svu dokumentaciju, sa 31.12. dobija svoj ugovor, jer taj tarifni sustav po zakonu stupa na snagu, i to piše u njemu, sa 1.1.2014. godine. Da su se potpisali ugovori 2014. godine 1.1., onda bi sigurno svi investitori koji bi možda imali podlogu u tužbama na arbitražnim sudovima stotine miliona eura naplatili Republici Hrvatskoj, a nitko za to ne bi kao bio odgovoran. Ako odgovorno vodiš svoj posao, onda doneseš odluku da nećeš više skupo plaćati onu cijenu koju si preuzeo 2012. godine, da nećeš realizirati 1200 megavata koji je bio plan u nacionalnom akcijskom planu 2012. godine, nego si promijenio nacionalni akcijski plan, uveo referentnu cijenu, znači tržišnu cijenu, i ispoštovao procese koji su bili nužni se ispoštovati do 31.12. I na taj način smo uštedjeli 7 milijardi kuna i od tog datuma pa sve do dana današnjeg nema niti jedne
vjetroelektrane koja je ušla u tarifni sustav po cijenama koje je gospodin Čačić, koji će se očito sad početi beljiti ili crtati nešto po ruci, koji je definirao, povećao cijenu i izašao vrlo jako u susret investitorima. Ja sam godinama želio biti pristojan i ne upletati se u neistine, pa i nepristojne nastupe koje sam doživljavao, ali sad je došlo vrijeme da ljudi preslušaju snimke sa sjednice vlade i gospodina Čačića sa 31.5.2012. kada je donio tarifni sustav i 31.10.2012. godine kada je rekao da mu je cilj da subvencionira vjetroelektrane do 1200 megavata. Pitajmo gospodina Čačića što kaže. Gospodine Čačiću, je li to tako bilo? Apsolutno. I stojite dalje iza tih odluka koje ste tada donijeli? Nije vam sporno ovo što govori gospodin Vrdoljak? Pa ništa nije sporno, pa sve je to najnormalnije. Mi smo naslijedili sustav iz 2007. koji je imao ogromne cijene na solarima, relativno niže na vjetroelektranama. Tada smo u skladu sa direktivama EU morali ići na 20%. Bili smo tada, mislim, na 12,5% ili 13%. Donijeli smo odluke, naravno, naše stručne službe, jer ja nisam energetičar, nego arhitekt, ne, nešto malo da ekonomija, ali stručne službe su dale, mi smo ih prihvatili. Nakon toga dali smo tarife. Nakon toga je normalno se išlo prema 13. 13. je sve ono što smo mi pripremili, sve. Prihvaćeno za vrijeme ministra Vrdoljaka. Smanjene su i cijene sa 1.1. jer je trend išao u tom smjeru. Kao što smo prije smanjili solare, tako su smanjili i vjetar. I tu se postavlja samo jedno, ali samo jedno, jednostavno pitanje. Da li itko u ovoj sobi, itko, uključivo i vi, da ste slučajno odgovorna osoba, bilo kakve vrste, bi potpisao 31.12. ugovore koji su za milijardu kuna skuplji za hrvatske građane u odnosu na 1.1. Ako tako postoji u ovoj zemlji, nek se javi. Ja, vjerujte mi, nikad to ne bi učinio. Gospodin Vrdoljak je u procesu, nije on potpisao, ne, imate HROTE, imate HERU, ali na bazi njegovog povećanja energetske suglasnosti, od Božića 5 dana prije toga je on dao zeleno svjetlo da se u njegovoj vertikali to dogodi. Ali to je samo jedan komadić te cijele priče, jedna faza. Iza toga je tek trebalo sve ostalo odraditi. Postoje svjedočenja, već su dana na USKOK-u, par godina, gdje ljudi iz ministarstva potvrđuju da su pisanoj formi upozoravali ministra da to ne radi, da preskače procedure, da radi stvari na protuzakonit način. Ali je učinjeno. Mi tu milijardu plaćamo. A o tim uštedama o kojima govori Vrdoljak, pa to je presmiješno uopće komentirati. Ne? Jer taj isti ministar je, nakon toga, kad smo već znali, pazite, mi smo to znali, smo službeno obavješteni od EU, da je promjenom pristupa, jer su nam priznali goriva drvena, ne? Priznali su nam ono što naša sela i većina ljudi na selima koristi kao gorivo, priznali su nam kao obnovljivce, i mi smo već 14. prešli kvotu od 20%. Dakle, nikakve više potrebe nije bilo za dizanje vjetra sa 400 na 744 megavata. E, dakle, tu je tih 7 milijardi o kojima govori Vrdoljak potrošio dodatno i mi to sad plaćamo. U planu koji je na bazi naših papira, naših službi, koje su vrhunske, apsolutno imate tamo doktore nauke, imate vrlo kvalitetnih ljudi, koji sad rade, mislim, kod vas u ministarstvu, tada je do 2020. cijena trebala biti na 7,5 lipa. A ona je već danas na 10,5. I očekujemo da će sljedeće godine skočiti na 13. Idemo do dakle, mi trošimo milijardu kuna više nego što je bilo planirano, a to se dogodilo, dakle, ta promjena o kojoj vam ovdje govorim, kad smo već znali da je ona nepotrebna. Dakle, A, potpisano je za milijardu kuna skuplje, nepotrebno, i B, kad smo znali
da Evropa to više od nas ne traži, povećali smo sa 400 na 744. Dajmo priliku gospodine Vrdoljaku da odgovori. Gospodine Vrdoljak, evo što kažete na izjavu gospodine Čačića, naročito na ovaj dio da postoje svjedočanstvo iz vašeg ministarstva. Ne, pa vidi, taj vrhunac u nepristojnosti da se govori na istine, uzimaju se zasluge za sve odluke koje su donešenje 13. i 14. godine, osim jedne, jel, kao ta je upitna. Ja ću samo reći jednu stvar. Pozivam građane Hrvatske, preslušajte tonske zapise sjednice vlade. Pogledajte dokumente koji su doneseni. Nije istina da je smanjena cijena za vjetroelektrane, nego je ukinuta mojom odlukom 31.10.2013. godine. I tu je ušteda od 7 milijardi, ali ljudi, ajmo da jednom ne opterećujemo građane Hrvatske sa ovim bespredmetnim lažima i izgovaranjima. Idemo pričati o energetskoj strategiji, šta i kako treba dalje. Neka USKOK, DORH, pa evo sad očekujem i beljenje. USKOK, sad se malo treba beljiti, biti nepristojan. USKOK. To je neki dan kolega Čačić pokazao kako treba biti nepristojan, pa to treba nastaviti dalje. Da onda nastavimo razgovarati na pristojan način što Hrvatska želi napraviti od svoje energetike. Da li želimo dalje plaćati po kojim cijenama druge izvore obnovljivih izvora energije? Da li želimo proizvoditi plin, naftu? Gdje je želimo prerađivati? O tome malo kasnije. Mislim, gospodine Vrdoljak, dajte samo odgovorite na pitanje da ste preskakali proceduru u ministarstvu. Odgovorite na pitanje je li pa bilo sam Čačić, evo, vjerovali ili ne, ali sam Čačić je rekao da to nisu moji dokumenti. Ja nisam upozoren, nemam pojma, sam upozoren. Ja sam izašao iz ministarstva prije 5 godina. Ako nešto dokumenti nije valjalo, mogli ste 1000 puta provjeriti. Prije 7 godina je bio taj slučaj. Aha. Sada se obnavlja pamćenje gospodinu Čačiću, koji je, by the way, bio se jako založio da se poskupi tarifa vjetroelektranama, pa čak i meni urgirao da to ne diram još godinu dana. Ja sam svojom odlukom to zaustavio, 7 milijardi uštedio i na taj način pomogao hrvatskim građanima i stojim iza svake svoje odluke, a poslušajte tonske zapise, pozivam hrvatske građane. 2 minute odgovora pa idemo na vrlo jednostavno. Svi zapisi se uvijek mogu poslušati. Nisam ja, nego gospodin Vrdoljak, potpisao ugovore za 1 milijardu kuna štetne za građane ove zemlje. Nakon toga je povećao sa 400 na 744 megavata, potpuno nepotrebno, kad smo 14. već dobili jasnu sliku od Europe da to ne trebamo činiti, a učinio je to. I na kraju, nešto što je krajnje jednostavno. Ne? Ako mogu, pa nije se pretilo Vrdoljaku, nego meni. Pa ne preti se čovjeku koji izlazi nekome u susret. Tko vam je prijetio? O tome postoje policijski zapisnik. Meni je pretio vlasnik tvrtke, koga ja nisam nikad čuo ni vidio prije u životu. Nisam ni znao da je on vlasnik tvrtke. Gospodin Bašić. Došao lijepo čovjek i veli, služite, mi se znamo obračunati sa svojim neprijateljima, a nagraditi svoje prijatelje. To ste prijavili policiji? Naravno. I je li se dogodilo nešto? Nemam pojma. Ne znam to. Ne. Pa i ne zanima me, nije to moj posao. Ne? Nek se bavi, nek može, se vidi što može je sve minutu, nemajte duže, imamo još drugi gosti u studiju. Dakle, stvari su, gospodo, tu potpuno jasno. Ko je šta potpisao i ko kome preti? Pa prijateljima se ne preti. Da. Hvala za sad. Kratko, molit ću vas, gospodine Vrdoljak, 1 minuta. Imamo drugi gosti još u emisiji. Recite. Samo bi volio da se malo koncentriramo. Europa je rekla 2014. da smo kvotu ispunili. A moja odluka je donesena 2013. Znate ko je donio odluku da smanjujemo na 400 megavata vjetar? Ja, dok sam bio ministar. I do kraja godine je ušao do 744. Odluka ministra Čačića je bila 1200 megavata. Još 7 milijardi bi plaćali da ja nisam ništa radio. Ali moj posao bio da radim i da sprečim štete. Ma gospodine Vrdoljak. Idemo na druge goste. Hvala vam lijepo, gospodine Vrdoljak. To ide svojim tijekom. U trenutku kad sam ja preuzimao, bilo je 1200. Nakon toga, ta iste su službe predložili 400. Idemo dalje, gospodo. Gospodine Dobroviću, u vrijeme vaše vlade, novce, vi ste također imali primjedbi na ovaj projekt, zatražili ste dodatnu studiju utjecaja na okoliš. Što vas je žuljalo? Pa ovako, ja bih prije svega htio reći jednu stvar. Naime, mi ovdje govorimo o vjetroenergiji, o jednom projektu velikom i isključivo ga se gleda i prezentira ovdje kao jednu negativnu stvar. Moramo znati, i ja ne bih htio da takva poruka ode u javnost, moramo biti odgovorni prema našim građanima danas, koja je 2020, je li tako? Dakle, obnovljivi izvori energije su u interesu Republike Hrvatske i svih njenih građana. I mi moramo činiti sve
da ubrzamo izgradnju i takozvanu dekarbonizaciju naše energetike, a to bez vjetra i fotonaponskih sustava ne ide. Jer ja ću vas podsjetiti, dakle, dio smo Europske unije. U Europskoj uniji postoji politika čist okoliš za sve. Dekarbonizira energetika je dio toga. Do 2050. je to otprilike 95% smanjenja emisija iz tog sektora. To se bez vjetra ne može. Međutim, kad čujete ove razgovore, kad čujete ovu povijest, dakle, 1200, pa 400, pa 744 megavata. Jel mi znamo koliko nam megavata treba? Mi trebamo puno više. Međutim, ali poticaji, u perspektivi, dakle, ne? Poticaji, koliko se potiče, dakle, zašto se potiče? Potiče se zbog toga da se premosti taj financijski jaz koji nastaje, da bi u stvari motivirali, jer ta tehnologija je skuplja u odnosu na fosilnu energiju, i da bismo premostili to i omogućili investitorima da uložimo. Vratimo se, molim vas, na Krš Pađene. Može, rekla sam, što vas ali je žuljalo? Važno je, jer ako mi večeras pošaljemo građanima dojam da vjetar nije u redu, to će biti loša poruka sa javne televizije. Zato je jako važno reći da vjetar nam treba. Šta nas žulja? Pogledajte, kod nas je sustav neuređen. Dakle, mi smo jedna neuređena država. Kod nas investitori ne znaju šta ih čeka. I zato su Austrijanci pobjegli. To su ona fina gospoda koja gledaju gdje je kako, ulože, sve se zna gdje je kuda. I ko je nama ostao? Investitori koji, evo, kažu po riječima gospodina Čačića, znaju ili nagrađivati ili kažnjavati. Ne? To su neugodni investitori i, nažalost, to je posljedica našeg neuređenog sustava. Samo da podcrtam, to nisu riječi, to je pisana poruka koju sam predao policiji. Ne ja rekao, on rekao. Zašto ste tražili dodatno studiju? Zašto sam tražio? Dakle, kad je došao zahtjev za taj projekt koji doživio određene promjene, jer moramo znati da se tehnologija mijenja, da to znači da postaje jeftinija za veće agregate i tako dalje. Prema tome, investitor je očito htio prilagoditi taj projekt. To je otišlo u stručne službe, kako to već ide. I odgovor koji je stigao iz stručnih službi, dakle, radi se o Hrvatskoj agenciji za okoliš i prirodu, koja danas više ne postoji jer je u takozvanoj optimizaciji državnog aparata uvučena u ministarstvo, što je glupost. I uprave, dakle, su dale mišljenje da je obvezno napraviti ocjenu, dakle, o prihvatljivosti za na ekološku mrežu. Zbog direktive, dakle, o staništima, dakle, tu se radi o nekoliko staništa koje se prethodnim skrininzima ustanovljeni i izbjegavati uvažavanje tih, to jest ne uvažavati tako mišljenje, znači riskirati tužbu. Zato što mi imamo, dakle, mi smo ipak jedna civilizirana zemlja u ovom drugom sektoru. Dakle, vidimo da državni aparat nismo da još uredili. Ali postoje udruge koje to prate i naravno da je to utuživo. Prema tome, ono što sam ja napravio i jedino mogao napraviti je uzeti u obzir, dakle, stručne službe i dati mišljenje kako sam dao, odnosno dopustiti službama da to daju. I gospodine Čoriću, vi ste smatrali... investitor nije bio zadovoljan nikako i bili su veliki pritisci, međutim, mi smo ostali pri svom. Kakve pritisci? Na koji način? Je li se vama prijetilo? Meni se nije prijetilo, međutim, bili su izrazito, dakle, investitora sam također upoznao, on ima svoj jedan agresivan pristup. Međutim, ostali smo pri rješenju kako je izdano u ožujku 2017. godine. Gospodine Čoriću, vi ste smatrali da nema potrebe za dodatnom studijom. Zašto ste to rješenje ukinuli? Dakle, evo, ja se neću referirati na ove momente koje su spomenuli gospodin Čačić, odnosno gospodin Brdoljak u svojim elaboracijama. S jednom stvari ću se složiti s gospodinom Dobrovićem i doista želio bih da to bude i dalje forte koji će Hrvatsku voditi kao niskougljičnom gospodarstvu. Dakle, nama obnovljivi izvori energije trebaju u jednom uređenom sustavu. Upravo zbog toga ministarstvo je u posljednje dvije godine radilo na njegovom osmišljavanju i on će u narednim mjesecima, ja se toplo nadam, bez obzira na rezultat ishoda, krenuti u svoj normalan rad. Riječ je o takozvanom premijskom modelu. Kasnije ću vam pojasniti o čemu se radi.
Dozvolite da se vratim na ovaj na moment samog rješenja. Dakle, ja neću govoriti o sebujnosti gospodina Bašića, kojeg sam imao priliku upoznati kao evo i ministar Dobrović. Kako je vaša bila komunikacija s njim? Dakle, gospodin Bašić je u ministarstvo došao sa svojim odvjetnicima i u više navrata smo dakle razgovarali. On je čovjek koji ima snažan ekonomski interes u ovom projektu i taj snažan ekonomski interes, kao što vidite, s obzirom na cijene koje su nekada bile određene, nešto što ga je kroz taj projekt siguran sam vodilo. I provlačio kroz tri vlade Republike Hrvatske. Dakle, hvala, ako ćete se na to referirati, jedna od njih je bila vrlo kratka, pa onda ti projekti inače traju godinama, to svi ovdje u studiju znaju. Dakle, kako je to išlo? 16. 12. 2016. godine ta firma podnijela je zahtjev zapravo prema ministarstvu s idejom da se broj agregata, odnosno njihovih turbina, smanji sa 71 na 48, uz ovo što je gospodin Dobrović rekao, značajno povećanje snage budući je tehnologija uznapredovala. U ovom postupku ministarstvo traži mišljenja Uprave za zaštitu prirode i Uprava za zaštitu prirode upravo je temeljem svog mišljenja rekla, odnosno izjavila da je ovaj planirani zahtjev, da je za taj planirani zahvat potrebno provesti postupak procjene, odnosno glavnu ocjenu prihvatljivosti. Uprava za energetiku dostavila je mišljenje da se ne očekuje negativan utjecaj. Upravni odjel za zaštitu okoliša i komunalne poslove Šibensko-kninske županije dostavio je mišljenje isto tako da za predmetni zahvat nije potrebno provesti postupak procjene utjecaja na okoliš. Grad Knin dostavio također isto mišljenje. Općina Ervenik, na čijem teritoriju se ovo također, kako sam shvatio kasnije, ovaj projekt realizirao, nije dostavila mišljenje. Međutim, 17.3. uputili smo pismo, dostavili su pismo predsjednici, predsjedniku vlade i sabora i podržali projekt. Dakle, riječ je o postupku screeninga koji je uobičajen u ovakvim situacijama. Temeljem tog postupka gospodin ministar Dobrović dao je mišljenje da je potrebno odraditi glavnu ocjenu, unatoč ovim pozitivnim mišljenjem zaštite prirode, odnosno HAOP-a, doživio kao najvažnije. Dana 23. izdano je to mišljenje. 29.3. druga strana zatražila je obnovu postupka, dakle ponovno razmatranje ovog cijelog postupka, odnosno rješenja koje je gospodin Dobrović, odnosno ne on, nego naša služba, potpisala. Dakle, isti ljudi rade i tada i sada u cijelom ministarstvu. 27.4. druga strana se obraća DORH-u prema informacijama koje smo dobili iz DORH-a. Je li običajno da se DORH savjetuje s jedne ili s druge strane u ovakvim projektima? Ja to ne znam. Dakle, dopustite samo da vam Zašto kažem... Zašto ste vi se savjetovali Dopustite da vam kažem kronologiju stvari. Zato što sam morao donijeti mišljenje koje će ići u korist Republike Hrvatske i obraniti interes Republike Hrvatske. 3.5. druga strana je Upravnom sudu podnijela tužbu protiv ovog rješenja. 5.6.2017. godine krenule su konzultacije i prvi put je, su ljudi iz Ministarstva zaštite okoliša i energetike bili u državnom odvjetništvu. U narednim tjednima u nekoliko navrata su te konzultacije obavljane. Zadnje 11.7.2017. godine. 28.7. temeljem naših konzultacija sa državnim odvjetništvom, ja sam sastavio povjerenstvo u sastavu Šiljeg, Vuković i ja na čelu tog povjerenstva. Zašto te dvije osobe? Gospodin Šiljeg je nakon što je gospodin Dobrović prestao biti ministar, nastavio voditi ministarstvo i zapravo započeo komunikaciju sa državnim odvjetništvom na ovu temu. Gospodin Vuković je u vrijeme ministra Dobrovića jedno vrijeme bio šef pravne službe. U trenutku kad sam ja postao ministar, zatekao sam ga tamo i on je i u ovom trenutku šef pravne službe ministarstva zaštite okoliša. Vjerujem, malo curi, gospodine Ćoriću, možete samo reći, zašto ste smatrali da bi to bilo loše za Republiku Hrvatsku? Da samo završim. 31.7. doneseno je mišljenje ovako kako gospodin Dobrović ne podržava. Ja držim da je u interesu Hrvatske jer nas je zaštitilo od pravnog slučaja i kasnijeg plaćanja naknade drugoj strani zbog propuštene dobiti. 12.9. zelena akcija nas je tužila. Ministarstvo. Kome? Upravnom sudu. 1.6.2018. mi smo tu tužbu dobili. Ministarstvo je dobilo taj proces. Oni su se žalili Visokom upravnom sudu i na Visokom upravnom sudu ta žalba je odbijena. Dakle, ja bih uputio sve ovdje prisutne, prije svega gospodina Dobrovića ili bilo koga ko propituje poziciju Ministarstva zaštite okoliša i ministra koji je u ministarstvu od 10.6.2017. godine. Dakle, ovaj proces je mene zatekao. Nakon konzultacije sa državnim odvjetništvom, za koje držim da su zapravo najmeritornije u mom procjenjivanju i prikupljanja svih ovih mišljenja koje sam vam ovdje sada naveo, donio sam odluku da se
po službenoj dužnosti ili kako li se to već zove, ovo mišljenje koje je gospodin Dobrović, odnosno u koje je u njegovo vrijeme izdano, da se promijeni. Na taj način Ministarstvo zaštite okoliša i energetike ni na koji način nije utjecalo na ovaj slučaj, jer je nama gospodin Bašić, kao i svaki drugi investitor u ovoj zemlji, a takvih je na tisuće kroz aglomeracije, kroz projekte Centara za gospodarenje otpadom i sve ostale projekte, dakle, svi su nam isti. Mi smo se ovdje vodili time da zaštitimo dugoročni interes Republike Hrvatske. Da li je taj projekt trebao ili nije trebao biti realiziran u kasnijoj fazi? Da li je realiziran na vrijeme? Očito postoje neke devijacije. To od tog trenutka više nije bilo u ingerenciji Ministarstva zaštite okoliša i energetike. Gospodine Dobroviću, kratko odgovor. Vi se i dalje ne slažete sa ovom odlukom koju donio ministar Ćorić? Ja bih volio pitati kako to da, ako je DORH tu tako važan, pa što se oni nisu supotpisali? Dakle, to je jedna alibi politika. Ministar donosi odluku, odnosno on se služi stručnim službama. U pitanju je, su staništa. Pa gdje su stručne službe? Zašto nema nikoga od potpisanih? Mislite da je Krš-Pađene, koje već sada je u funkciji, turbine se vrte, gotove su, oni su već u sustavu poticaja, da su nanijeli štetu okolišu? Gledajte, to je trebalo utvrditi. Da se razumijemo, to što je na našem upravnom sudu ministarstvo prošlo dobro, to ne znači da će Hrvatska proći dobro na Europskom sudu, zato što to slijedi. Ako se ne varam, neki dan je stiglo upozorenje iz Europske komisije da se ne postupa dobro u pogledu direktive o staništima. Dakle, pazite, nisam ja zaljubljeni prirodoslovac koji silno ljubi ptice i ništa mu nije drugo važno. Nego sam bio ministar i član sam, dakle, građanin Republike Hrvatske koja je dio Europske unije, koja je civilizirana zemlja, koja je dužna poštivati ono što smo preuzeli. Dakle, gospodine Ćorić, je li stiglo to upozorenje iz Europske komisije? Ja u potpunosti shvaćam poziciju ministra Dobrovića, ali kao što ja shvaćam njegov, on mora shvatiti da sam ja isto tako ministar koji je ekonomist. Pa u tom kontekstu sam prije svega promišljao o dugoročnom financijskom interesu Republike Hrvatske. I to treba imati na umu. Gospodin Dobrović propušta reći, vjerojatno slučajno, da je i ova ocjena koju je dalo ministarstvo, odnosno konačno rješenje, propisalo vrlo stroge mjere monitoringa upravo svih vrsta staništa na tom području. Jel? I na taj način smo zapravo išli upravo vrlo strogo kako bi se investitor, ne u ovom, nego u svim projektima takvima, pridržavao visokih ekoloških standarda. Čeka nas gospodin Vrdoljak u Osijeku. Gospodin Vrdoljak, evo čuli smo, dotaknuli smo se austrijskih ulagača koji su krenuli u ovaj projekt još u vrijeme vlade Ive Sanadera. Oni su odustali od ovog projekta, povukli su se. U čemu je to tvrtka Lagerbašić bila umješnija od austrijskih ulagača pa je uspjela realizirati projekt, a Austrijanci nisu uspjeli? Ne znam, ja ne znam uopće u kojem trenutku se to dogodilo, ne znam ni u kojem trenutku je krenio projekt. 2012. su Austrijanci prodali tvrtku Lagerbašiću. Ja sam 2013. godine došao u Ministarstvo gospodarstva, možda gospodin Čačić nešto zna o tome, iako ne vjerujem da bi on trebao znati. Ono što sam želio samo prokomentirati, drago mi je da je kolega Dobrović, gospodin Dobrović i ministar Ćorić se usuglasili oko toga da bi buduća energetska politika Hrvatske trebala ići u smjeru dekarbonizacije. I da smo onako loše kako smo krenuli u emisiju počeli vrlo ozbiljno pričati o tome na koji način to napraviti da se realiziraju ciljevi, a da građani i Hrvatska država to što manje plati. Imamo tu niz izazova i vrlo bi mi bilo drago da što skorije krenemo u raspravu koji su načini da takve ciljeve osiguramo i napravimo. Dobro, ali možete reći svoje razmišljanje zašto jednoj tvrtke je uspjela, a drugoj nije. Isti projekt. Stvarno ne mogu. Mislim, niti sam vidio papire, niti bilancu, niti trenutak, niti razlog. Nisam uopće bio uključen. Isto kao da me sad pitate za komentar oko ovih studija utjecaja na okoliš. Ja nisam čovjek koji će si dozvoliti pravo da sve o svemu u svakom trenutku zna. Pa evo, ja, bez obzira što neki možda kažu da to nije mudro na televiziji reći, ali ja stvarno ne znam ništa o tome u kojem trenutku su Austrijanci izašli, iz kojeg razloga, zašto je Lager to kupio, iz kojeg razloga, niti mogu ozbiljno i stručno prokomentirati donošenja ovih odluka o studije utjecaja na okoliš. Gospodin Čačić, onda u vrijeme vaše vlade, vašeg ministarstva, su Austrijanci prodali projekt Lagerbašiću. Kako je Lagerbašić uspjelo realizirati projekt, Austrijancima nije?
Čujte, krajnje jednostavno, ne? Austrijanci su počeli za vrijeme vlade Sanadera. Sanadera je nestalo u jednom trenutku. Dalje stvari nisu funkcionirale, ako hoćete moje iskreno mišljenje. Ne? I naglo je to prešlo u ruke Lagerbašća. Ali to, kao što se svi ovdje možemo složiti, ja nikad u životu nisam čuo za gospodina Bašića dok mi nije došao sa izjavom sa kojim je došao. Ne? Pa se predstavio ko je. Ne? Ja sam generalno govorio da je potpuno neshvatljivo da netko može potpisati nešto danas što je sutra milijardu kuna manje troška za hrvatske građane. To sam rekao načelno, da bi se ovaj pojavio da mi onda objasni o kome je riječ i koja je firma. Samo da završim. Da završim, ne? Dakle, molim? Recite. Da, dakle, stvar je potpuno jasna, ne? I zato to treba ispitati, ne? Dakle, 20. prosinca 2013. po prvi puta, ne? Mi dobivamo nešto što je dokument. Ministarstvo, ministar Vrdoljaka, uprkos upozorenjima službi, o čemu su dana svjedočenja, daje energetsku suglasnost. I to je suština. Ne? Da bi u jednom onako munjevitom, ono, nije moglo brže, ne? Sve državne službe skočile na noge, utrkujući se ko će prije, da bi 30. Dakle, ovako, prethodno mišljenje za Krš-Pađene 24. prosinca HERA, da bi HROTE ugovorio 31. prosinca. Pazi, mislim, sve u 5 dana. Mislim, tako smo nagli bili za potpisati nešto što je milijardu kuna koštalo više nego što je trebalo. Rekli ste ovih dana komentirajući slučaj Josipa Rimac. Dakle, ja samo hoću reći, uopće ne optužujem nikoga. Nikoga ne optužujem, ali rado bi vidio u javnosti šta je naš USKOK uspio utvrditi. Rekli ste ovih dana, komentirajući slučaj Josipa Rimac, da su to mali igrači, da vi gledate one prave. Na koga ste mislili? Ko su onda ti pravi igrači? Neko je to pripremio? Ni na koga. Ne da je Bože, ne? Pa zar je to tako teško? Slušajte, postoje prijatelji gospodina Bašića i postoje ljudi koji mu nisu baš prijatelji, ne? Očito ja ne spadam baš u prijatelje, ne? Bilim čovjeka nikad u životu nisam vidio, ali nije važno. On je odlučio vidjeti mene da mi da određenu poruku. Ne? To mi je bilo dovoljno. Nisam ja jedini primio poruku. I gospodin Gordan Malić koji je ovdje bio je primio poruku. Gospodine Dobroviću, htjeli ste se podzemlja, iz podzemlja, gdje mu je rečeno da je podzemlje zabrinuto zbog njegovog otvaranja tog slučaja. Ne? I to je javno objavljeno, tabene, možete pogledati njegovom stavu. Gospodine Dobroviću. Ja sam već rekao kako je... Naša je zemlja neuređena i ovo je u stvari par excellence klijentelistički slučaj. Pazite, pogledajte te sve dokumente i slijed. Na koncu, iako ministar Ćorić to brani kao da štiti Republiku Hrvatsku u ovom slučaju, i ta je odluka itekako išla na ruku ovome projektu. I ja ne vidim drugog načina da mi našu zemlju sačuvamo od daljnjeg rasapa u svakom pogledu, prvom redu demografskog, nego da je uredimo. Prema tome, ja bih jako volio čuti ministra Ćorića, koji dakle već 3 godine obnaša dužnost ministra, da vidimo što je on predvidio, kako urediti ovaj sektor, kako osigurati da se... obnovljivi izvori energije integriraju na jedan zdravi način. Jer moramo znati, cijena je bitno pala. Za fotonapon strahovito, za vjetar nešto niže. Feed-in tarife vjerojatno više nisu potrebne. Pa postoje vjetroparkovi bez feed-ina. Je li tako? Da, oni su dakle, neki mogu integrirati. Dakle, ministar koji mene kritizira da ja nisam ništa radio u svojih 2 puta pola godine, bi mogao nakon 3 godine prezentirati cijelu jednu strategiju kako misli zemlju na zdrav način uvući, to jest izvući iz fosilnog. Za cijelu strategiju nećemo imati vremena, ali gospodine Ćoriću, ideju, dakle, jedna ideja. Sve ovo što se dogodilo... po principu najbrži prst ili kako li je to već bilo. A to je opet posebno priča. I sustav feed-in tarife su hrvatska prošlost. Iz jednog jedinog razloga, zato što je taj sustav kao takav ispao
duboko nepravedan. I to neki slučajevi pokazuju. Dakle, mi smo već 2 godine u razvoju premijskog modela. Prije nekoliko tjedana, ja vjerujem da gospodin Dobrović to zna, pa me čudi zapravo njegovo pitanje, donijeli smo i podzakonske akte koji idu u tom smjeru. Premijski model je potpuno drugačije orijentiran. Dakle, daću vam samo usporedbu. U ovom trenutku, temeljem svih koeficijenata i prvotnih cijena, mi za sve vjetroelektrane u Hrvatskoj plaćamo 79, odnosno 81 lipu po kilovatu. Po kilovat satu proizvedene električne energije. Prema sustavu, prema premijskom modelu, odnosno sustavu tržišne premije, naša ideja je da gornja granica, plafon cijene nakon naše aukcije bude u vjetru, pričamo o vjetru, bude 45 lipa. Pri čemu će kvota koja bi išla u tom smjeru biti toliko malena da će igrači koji razvijaju svoje projekte konkurirati jedni drugima za tu istu kvotu. Naravno da ćemo je graničiti u broju megavata po projektu i na taj način ćemo omogućiti da njihova konkurentnost dovede ovu cijenu koju ćemo prihvatiti i vjerujem na i niže, ispod 45 lipa po kilovatu. Imamo 3 minute do kraja, moramo vidjeti što su kazali naše gledatelje na Facebook stranici. A samo dopustite, dakle, mi smo u energetskoj strategiji Republike Hrvatske jasno proklamirali. Dakle, mi namiravamo u sljedeće 4 godine ići sa preko 1000 megavata ukupne električne energije. I to se može na pravilan način i pravilnom sustavom. Obnovljivaca. Ovo što smo zatekli, nažalost, do 2023. godine, kada ti projekti masovno kreću izlaziti iz sustava poticaja, jednostavno plaćamo. Nedonošenje odluka u nekom vremenu prije mene, a na to se sad nemamo vremena referirati, učinilo je da moja prva odluka u ministarstvu bude značajno povećanje naknade za obnovljivu izvore. Idemo vidjeti komentare gledatelja. Facebook stranica HRT otvorenog, da vidimo što su kazali. Ivica Prpić, plemenita namjera kontaminirana korupcijom, nažalost jedno bez drugoga kod nas ne ide i to je vrlo vjerojatno najveći razlog zašto ne napredujemo i stagniramo u svemu i svačemu. Ljiljana Suzić, sprega političara i poduzetnika u šumi nejasnih propisa je logična jer u bistroj se vode i vide svi u mutnoj velike ribe pojedu male. Neven Filipović, ulagaču se pogodovalo na štetu građana Republike Hrvatske, plaćamo skuplju struju, rade u ime naroda i za narod. Marko Marković, studija utjecaja ili treba ili ne treba, ne može se izbjeći ako treba. Boris Sotošek, HEP bi morao biti hrvatska zlatna koka u vjetroelektranama u Hrvatskoj, a ne investitori iz susjedstva. Korupcija ima i prezime, neodgovornost i diskreciju. Propusti u sustavu stvaraju koruptivne pojedince, a političke stranke koriste kao samoposlugu. Idemo na kraj emisije. Gospodine Vrdoljak, vi prvi, manje više pitanje isto za sve. Dakle, kroz 3 vlade slušamo ovih dana da se provlače postupci koji su sada propituju javnosti, u kojoj se upire prstom i za koje su odluke sporne. Kako je moguće da se 10 godina ovako pogoduje ili će, kako će se dokazati ovom predmetu, gospodine Vrdoljak? Dakle, ja ću krenuti u budućnost. Povijest smo već dovoljno rekli i povijest, posebno ovakvu ružnu komunikaciju, treba ostaviti za sebe. Ja ću reći jednu rečenicu što je možda neočekivano u nekoj predizbornoj kampanji, a to je da ću dati punu podršku premijskom modelu. Ono što će biti tu, premijski model, ja mislim da ćemo se svi složiti da je to neka budućnost kako ćemo integrirati obnovljive izvore energije u energetski sustav Hrvatske. Ono što će tu biti osjetljivo je na koji će način, sa kojim formulama, s kojim tehnologijama će se računati prosječna proizvodna cijena koja je temelj formiranja ove otkupne cijene u premijskom modelu. I evo, mislim da će to biti debata u mandatu sljedeće vlade. Imat ćemo o čemu razgovarati, kako u budućnosti srediti sustav obnovljivih izvora energije i kako krenuti u dekarbonizaciju energetskog sustava Hrvatske. Hvala vam lijepa što ste bili gost otvorenog, gospodine Dobroviću. Ja ću reći da bez odmaka od klijentelizma nema pomoći. Međutim, on se uvukao svuda. I evo, u ovom resoru postoji i gospodarenje otpadom. Moramo znati da mi danas, 2020. financiramo po 500 milijuna kuna vrijedne centre za gospodarenje otpadom negdje u brdu, u čistom području, recimo Dubrovačko područje, gdje se za 10 puta manje može postići rješenje koje pruža reciklažu. Dakle, ko to gura? Klijentelizam. I što najbolje, traši se javni novci evropski i hrvatski. Za šta? Dakle, moramo naučiti iz naše povijesti Marišćina, Kaštijun. Ne učimo. Hvala vam lijepa, gospodine Čačiću. Rekao bih da nije ovdje samo, nije jedino Bašić potpisao i ta tvrtka ove ugovore.
više tih tvrtki, najveći je taj Dašić. Problem je država, a ne privatni investitor. Naravno, stvari su potpuno jasne, država nije sređena i o tome ovdje treba voditi računa. Očekujem da princip koji je jamio ne prođe ovaj puta, nadam se, iako je do sada puno puta prolazio, a sve ovo za budućnost, ja se naravno potpuno slažem. Naravno da su obnovljivci budućnost Hrvatske kao i cijelog svijeta, ne počevši od Europe, naravno. Hvala lijepa, gospodine Ćoriću. Vaša je dakle, zadnja. Obnovljivci doista jesu hrvatska budućnost i mi smo tijekom ovog mandata to tako i pokazali. Međutim, ti obnovljivci, odnosno sustav se dalje treba... Nadamo se bez upitnika koje je donio Krš Pađene. Sustav se dalje treba razvijati u smjeru, kako smo rekli, premijskog modela i taj premijski model će biti upravo ovo, politika čistih Absolutno. Računa. Sve će biti jasno i transparentno i to je zapravo jedini smjer u kojem treba ići. Drago mi je da smo se u konačnici svi u studiju složili da niska ugljična Hrvatska nema alternativu. Hvala vam lijepa što ste bili gosti Otvorenoga, gospodo. Hvala vam lijepa. Hvala vam, dragi gledatelji, što ste bili s nama. Želim vam ugodnu večer s programa Hrvatske radio televizije.